Pozdravite vas svih ispred Šibensko-kninske županije. Posebno pozdravljam našeg župana, gospodina Marka Jelića. Hvala što ste nam se pridružili danas. Gospođu Željku Škaričić ispred Centra za prioritetne aktivnosti iz Splita, sve njene suradnike, drage partnere na ovom našem projektu od početka, davnih godina, ravnateljicu razvojne agencije, gospođu Miru Lepur i sve ostale dionike, kako kroz projekt obalnog plana, tako kroz projekt Adria Adapta. Naravno, poseban pozdrav i našem profesoru Vladimiru Laju, koji će kasnije biti moderator i voditelj kroz cijelu ovu radionicu, koji će nas pametno usmjeravati. I tjerati da se držimo satnice. Znači, jučer sam dobila isključive upute da budem kratka i da ne smijem prekoračiti vrijeme. Evo, trudit ću se. Na samom početku, evo, pozivam gospođu Željku Škaričić da nam se obrati s par riječi. Hvala lijepa i pozdrav svima. Posebno pozdrav gospodinu županu Jeliću i čestitke na novoj funkciji. Nadam se uspješnoj suradnji u budućnosti kao što je bila i u prošlosti. Ovaj danas sastanak je nastavak jedne dugogodišnje suradnje između Centra za regionalne aktivnosti, koji je centar koji djeluje pri akcijskom planu za Mediteran, programu Ujedinjenih naroda za okoliš. Suradnja sa Šibensko-kninskom županijom započela je pred jedno 5-6 godina na izradi tog obalnog plana za Šibensko-kninsku županiju, koji je obaveza svih zemalja potpisnica Barcelonske konvencije o zaštiti Mediteranskog mora i okoliša. Dakle, sve zemlje imaju obavezu da one koje su ratificirale protokol o integralnom upravljanju obalnim područjima, da izrade svoje nacionalne strategije upravljanja obalom i morem i da izrade također i svoje planove koje su praktična provedba te strategije. Šibensko-kninska županija bila je u tom smislu zaista predvodnik u Hrvatskoj. Prvi takav plan po pravilima protokola izrađen je upravo u ovoj županiji i zaista je poslužio kao ogledni primjer za mnoge druge županije u Hrvatskoj. Splitsko-dalmatinska županija je nastavila na tom primjeru, a isto tako i sad i Primorsko-goranska županija kreće s jednim takvim planom. Nekako po prvi put ozbiljno na Mediteranu su uključena u planiranje i pitanja utjecaja klimatskih promjena, posebno poplava i podizanja razina mora u obalnim područjima. I taj plan je, evo da se i pohvalimo, dobio i nagradu pred 2 godine kao najbolji plan adaptacije na klimatske promjene u obalnim područjima na cijelom Mediteranu i još jedanput čestitam zaista svima na tome. Vi ste, župane, ako vam do sad već nisu rekli, po svojoj dužnosti i predsjednik Županijskog odbora za integralno upravljanje obalnim područjima, pa nadam se da ćete nastaviti raditi zajedno s nama na provedbi ovoga plana i isto tako na izradi planova niže razine koje se posebno tiču prilagodbe na klimatske promjene, kao što je ovaj plan o kojemu ćemo danas pričati. Dakle, očekujemo nastavak dobre suradnje. Ovo je isto tako i početak ažuriranja akcijskog plana za provedbu obalnog plana i nadamo se da ćemo zaista ostati u uskom kontaktu kao što smo bili i do sad, da ćemo raditi zajedno i da ćemo biti primjer ne samo u Hrvatskoj nego zaista na Mediteranu, a i u Europskoj uniji, koja klimatske promjene stavlja visoko među prioritete, a isto tako i mediteranski akcijski plan koji u svojoj novoj 6-godišnjoj strategiji koja je uopće u izradi klimatske promjene vidi kao jednu od prioritetnih tema u koju će se slivati i dosta i znanja i novaca i potreba da se napreduje u tom smislu. Dakle, hvala lijepo na organizaciji ovog sastanka i nadam se da ćemo nastaviti i dalje ovako dobru suradnju. Evo, prije župana, i ispričavam se, Mira je naš domaćin u ovom prekrasnom prostoru, pa evo, Mira, samo par riječi. Hvala, Sanja. Evo, isto i s moje strane, ja vam svima skupa želim zbilja dobrodošlicu u našem Adriatic Business centru.
Posebice pozdravljam našeg novog župana, doktora Marka Jelića. Također i pozdravljam ravnateljicu Pabraca u Splitu, gospođu Željku Škaričić i naravno našu Sanju Slavicu Matešić, pročelnicu Upravnog odjela za zaštitu okoliša i komunalne poslove iz Šibensko-kninske županije. Također i pozdravljam moju dragu Dariju Škugor koja nam je ovdje evo glavni organizator skupa naravno sa našom i županijom i evo koja skupa smo svi skupa upriličili ovaj hvale vrijedan sastanak. Htjela bih vam samo reći evo da nalazimo se u Adriatic Business Centru koji će u budućnosti također igrati značajnu ulogu, nadam se također i u implementaciji obalnog plana. Nešto ću poslije reći o samoj vezi između strateških dokumenata koje izrađuje regionalni koordinator, odnosno naša razvojna agencija Šibensko-kninske županije i obalnog plana, ali ono što je evo specifičnost ovog centra i što možemo iskoristiti također u promociji i zaštite okoliša i jačanju otpornosti na klimatske promjene, to je činjenica da unutar ovog centra imamo 2 studija za audiovizualnu produkciju i postprodukciju, a što nam može puno pomoći u podizanju svijesti naših građana, naših jedinica lokalne samouprave, također gospodarskih subjekata o važnosti u stvari reagiranja na klimatske promjene. Evo svima skupa želim uspješan sastanak i uspješan nastavak već izvrsne suradnje na ovom obalnom planu. Hvala lijepo. Evo župane, par riječi od vas. Evo, pozdravljam vas naravno sve, pozdravljam gospođu Škaričić, sve ovdje nazočne, pozdravljam naravno ravnateljicu, evo ovo mi je zbilja veselje doći u ovaj prostor koji je reprezentativan, s druge strane omogućuje nam puno toga što našoj županiji uistinu i treba da možemo sustavno raditi. Pozdravljam naravno kolege profesore sa Građevinskog fakulteta, ne znam kolega vi ste sa u mirovini, nema veze, sa nekog ste fakulteta zasigurno. Evo, hoću vam reći, moj nekako profesionalni život, ja sam biolog po struci, iako sam molekularni biolog, bavim se nekim sitnim malim molekulicama. Sada sam se u zadnje vrijeme, u zadnjih možda 6-7 godina jako usmjerio na zaštitu okoliša, bioremedijaciju i gledajući svaki projekt koji ima veze sa okolišem, a upravo sam malo prije imao sastanak sa poduzetnicima koji su jako oslonjeni na to kako je bonitet okoliša, iako u obalnom je prostoru. Znači, sve ovo što mi radimo i planiramo i što, mislim, naši strateški dokumenti, iako smo po ovom, moram se zahvaliti, to sam zaboravio i gospođi kolegici Matešić i moram se zahvaliti bivšem županu, jer ovo što je naša županija napravila u pogledu obalnog plana je uistinu bitno i vidim da sad i druge općine i gradovi unutar naše županije i druge županije se u biti referiraju na nas, što je dobro. I sad kad pratite emisiju stakleničkih plinova, evo slučajno i predajem zaštitu okoliša, pa mi je to jedna od glavnih lekcija koje studentima pokušavamo usaditi, to je toliko kompleksna priča koja nadovezuje na sebe puno toga. I kad govorite o bilo kojoj aktivnosti, kažete radite nešto ekološki, radite obnovljive izvore energije, a u biti ne uračunate što će se, koliko se CO2, na primjer, koji se mjeri unijelo u okoliš da biste napravili taj jedan poduhvat. Kasnije kažete kad zbrojite i oduzmete budete negdje na istome, je li tako? Ono što bih želio reći da mi kao županija u biti svoje nekako strateške poglede, svoju budućnost vidimo na način da budemo što bliži ukupnoj nuli u emisiji plinova. Ali ne samo plinova, nego da sve što radimo bude održivo. Iako to nije uvijek moguće, jer jednostavno civilizacija je takva, ona ide naprijed, živa bića mijenjaju okoliš oko sebe, to ne rade samo ljudi, to rade sve postojanje koje ima izmjenu tvari i energije. Stoga to je sasvim normalno. No, želio bih
da kroz ovu zelenu tranziciju koja Europska komisija i Europski parlament su donijeli nekakve strateške dokumente, financijske okvire, da mi povučemo značajna sredstva, radimo na tome i radit ćemo još više i želim da se svi uključe, pogotovo u obalnom pojasu, koji je, kako je ovdje meni kolegica napisala, iznimno osjetljiv jer je uzak. Vi kada imate malu površinu, veliki pritisak, to znači da je tlak visok. Je li tako, kolege sa građevinskog fakulteta? Je. A visoki tlak dovodi do pucanja. To je jednostavno. I ako ne budemo pametno radili na tom, a možemo, jer zbilja možemo, zato što sad ima i dovoljno novca, ja sam spomenuo samo zelenu tranziciju, a nisam spomenuo uopće fondove za zaštitu okoliša, koji su enormni. To je 20 milijardi godišnje u narednih 7 godina. 20 milijardi eura i ja ne vidim razloga zašto Hrvatska, pogotovo naša županija koja je stvarno, ja ovo ne govorim zato što sam župan ove županije, da sam župan susjedne županije, neke zadarske, koje su isto divne županije, ali mi smo najbogatiji. Mi imamo toliko bogatstvo prirode da jednostavno, ako ne budemo to štitili, da ćemo postati jako siromašni. Jer ljudi žive tamo gdje je okoliš uredan, gdje je osnova za razvoj u biti sustavna i koja je osmišljena i održiva. I mislim da to moramo koristiti. Ja neću više gnjaviti, jer od ovome bih mogao pričati, obično krenem pa onda imam 3 slajda, završim na 3 sata pričanja, ali neću sad. Hvala vam lijepo što ste došli, rekli ste imat ćete partnera, kao što ste imali i u prošlom županu. Ja mislim da mi ovdje nemamo nekakvog izbora. Možemo ići krivim putem, nećemo dobro završiti ili možemo nastaviti putem koji je dobar, kvalitetan i po čemu smo prepoznatljivi. Evo upravo mi je Senka rekla malo prije dok smo dolazili ovdje da imamo 10.700 turista u županiji. Super. A znate zašto dolaze? Zato što je priroda ovdje uz nas ljude koji smo gostoljubivi takva da im pobuđuje ono što nemaju u svojim domovima. Evo, hvala vam lijepo.